Evo klasično. Tata, da vidim šta snimo. Tata, da vidim šta snimo. Ništa. Daj golema kamera. Daj golema. Viš? Evo ti smo, snimaj. A kreni trako ide. Pokreni trako. Gdje? Trasku! Jaskero! Traskero! Evo gledaj tetu, gledaj tetu. Sve tetu. Gledaj, a? Gdje ti? Pa te je u mojom od sunce, lako. Bolje kad ste na suncu, bolje vidi. Bolje snim. Bolje da se vidi. Hej! Hej, ja, hoda. Aj hoda nek majka vidi kako hodaš. Kako se smije, ko kad zna. Gdje ovo stoj, bar nek majka vidi kako zna stoje. Momak naraste. Nismo, ja ga pustio, on prvo stoji. Gdje stoj? Dijana, hajde ovdje sa hladilnik 30. Cigare. Opaljačene. Tuj. Gdje stoj? Gdje stoj? Evo, gdje sad sjediš? Da ne stojiš? Gdje malo tata? Tata, gdje? Ova imate šta snimati, bre. Jeste? Gdje taš, stana? Gdje malo taš, gdje? Gdje? Gdje je malo rukama? Gdje malo rukama? Kako si malo pre? Gdje je malo taš, gdje? Gdje je taš? Gdje? To je sve što zna. Hajde! Vam! Veliču, palče. Vam! Jeste podale. Hoćete. Na to. Na baru to. Da. Bježi. Ja pojď to. Vod, Jasko, vod. Vod. Jel ni ahvatiš Ne pije. Ništa radensko drogo. Puši. Preko bije mlađi ovako valjani, kako vam valjalo. Ahvati me. Rekao da sad mlađi ovako. Ovdje jedna žena kako ne pije, ne upita mi ni zašto. Pa ima ko moj žen, dvije žene sada. Nije još. Ama nije pusti Ilmu, Ilma vajks. Jesu li pusti? Jesi. Ne, vam ne znaš žena,